Nama je bio veliki izazov rad sa rediteljem Jodmira Gojera, koji je skoro već pola stoljeća u BH pozorištu prisutan. To je čovjek u kojem svi ljudi koji se bave pozorištem ovo je zemlji čuli nešto i znaju neke priče, ali imati priliku raditi sa njim, da živjeti tu vrstu teatra koju on živi, je stvarno jedno vrijedno pozorišno iskustvo. Mi smo izgleda bili dobra ekipa koja je uspjela prihvatiti taj metod Gradimira Gojera, i očigledno nam se to dokazalo i potvrdilo na festivalima i u Brčkom, gdje smo uzeli jako važnu nagradu, evo sad u Jajcu, gdje smo stvarno apsolutni pobjednik. Treba vas podsjetiti možda na to da se to stvarno događa često i da se malo pozorišta u Bosni i Hercegovini može pohvaliti tim da su u dvije pozorišne sezone sa dvije predstave, posljednja Ljubav Hasanaka i Mije pijana noć, uzeli sve što se može uzeti u Bosni i Hercegovini od ozbiljnog.